Prijatelj me pitao da mu objasni japanske noževe, pa sam zato napravio ovaj video. Ovo je Denshokan u Sakaju, gradu pokraj Osake. Sakai je nekoć bio jedno od najvažnijih mjesta u Japanu. Unutra se mogu vidjeti tkanine, tradicionalna hrana, pa čak i mirisni tamijan koji se može nanositi na kožu. Jedini miris koji ja stvarno volim. Samo dolaskom ovdje može se osjetiti koliko je japanska kultura široka i raznolika. A najzanimljivija stvar ovdje su noževi. Sakai je poznat kao grad koji je nekada proizvodio katane za cijeli Japan. Ali još zanimljivije je to što je cijeli grad funkcionirao kao jedna velika manufaktura. Proizvodnja je bila podijeljena na male specijalizirane dijelove. Jedan majstor izrađuje željezo, drugi oštri oštricu, treći pravi dršku, četvrti izrađuje korice. Ljudi su cijeli život usavršavali samo jedan mali dio procesa, a zatim zajedno stvarali savršenu katanu ili nož. Usavrši mali dio do savršenstva i spoji ga s radom drugih. Tako je cijeli grad Sakai desetljećima radio kao velika mreža malih radionica i majstora. Taj način razmišljanja iz Sakaija kasnije je postao temelj japanske proizvodnje, automobila i elektronike. Mala zanimljivosti. U Sakaju postoje 3 glavne vrste noževa. Željezni nož za dešnjake, željezni nož za ljevake, nehrđajući stainless stil noževi za oboje ruke. Često čujem komentar: i stainless noževi mogu biti oštri ako ih dobro naostriš. Ali ljudi koji su stvarno koristili vrhunski nož znaju razliku. Stainless čelik je tvrd i teško mu je promijeniti oblik. Željezni noževi mogu se brusiti i prilagoditi vlastitom načinu rezanja. Netko reže ribu, netko meso, netko povrće. Idealna oštrica nije ista za svakoga. Kod željeznih noževa možeš stvoriti vlastitu savršenu oštrinu, ali traže puno pažnju. Ako o željeznom nožu ne brineš kao o katani, brzo će propasti. Zato, za ljude koji nemaju vremena, stainless. Za ljude koji žele jedan poseban nož za cijeli život, željezni nož. Na željezne noževe može se čak ugravirati i to ime. Ako dođete u Osaku, javite mi se. Pokazat ću vam Denshokan u Sakaju.